kao i prije 10 godina kada je počela. Međunarodna smotra folklora u Busovači jednako je primamljiva i gostujućim društvima kao i domaćoj publici. Potvrđuje nam to i predsjednica kulturno-umjetničkog društva Kolo iz Vukovara, koji su nakon 10 godina ponovno na ovoj manifestaciji u Središnjoj Bosni. Busovača je bila nama gost i ja se nadam da ćemo mi opet biti njima i da će oni opet doći k nama. I jako jedno lijepo druženje i mislim da se rađa jedno pravo prijateljstvo između dva društva. Domaćin manifestacije je busovačka podružnica HKD Napredak, koja se predstavila svojom muškom pjevačkom skupinom i sa sve četiri uzrasta folklornih sekcija. Zajedno sa svojim gostima podijelili su lijepu večer manifestacije simboličnog naziva Srce Središnje Bosne. I jesmo u srcu. U samom smo srcu Bosne, u samom smo srcu Središnje Bosne i mislim da je odavde ono mjesto, dakle, trebamo poslati tu poruku da je zaista ovdje srce Bosne i Hercegovine. Nakon dvogodišnjeg održavanja smotre u nešto drukčijim uvjetima zbog pandemije koronavirusa, domaćini su radosni što su se vratili pred publiku koja je napunila sportsku dvoranu. Među gostima je bilo i Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Linđo iz Neuma, koji su u Busovaču došli s 20 članova. Djelujemo u svim grupama, u pjevačkim, i izvodimo istoimeni ples Linđo, po kome je naš kud dobio ime. Meni je prvi put ovdje, jako je lijepo, fino smo ugošćeni, zadovoljni smo. Iako daleko od svog rodnog kraja, mnogi Hrvati udruženi kroz kulturno-umjetnička društva ne zaboravljaju kulturu i običaje svoga naroda. Takav je klub Hrvata iz Busovače koji djeluje u Beču i čini dio austrijsko-hrvatske zajednice, a koji uvijek rado nastupaju u svojoj domovini. Austrijsko-hrvatska zajednica, znači 30 godina postojanja. Evo sad, u drugom mjesecu imamo Hrvatski bal, to je jedna od manifestacija koje radimo. Mi uz toga radimo te Hrvatske večeri koje su tamo. Radimo koordinaciju između naših klubova u Austriji, odnosno Beču najčešće, među kojima je kulturno društvo Busovača. Došlo nas je 30-ak i drago nam je da možemo sudjelovati u ovako jednoj finoj manifestaciji. Postojimo već 30 godina u Beču, radimo, trudimo se, momentalno sad stanje je, imamo neki 60-ak članova folklora i 50 članova koji redovno plaćaju članarine, koji nam dolaze u naše prostorije. Znači, imamo i svoje prostorije u Beču koje održavamo redovno. Kao pokrovitelj jubilarne međunarodne smotre folklora u Busovači, na kojoj su još nastupili članovi kulturno-umjetničkog društva Topala iz Viteza, podržali su resorno županijsko ministarstvo i središnja uprava HKD Napredak.